Jeste li čuli kako je Xiaomi postao najveći svjetski isporučitelj pametnih telefona? No to nije sve. Najnovija informacija govori kako prodaju najviše 5G pametnih telefona. Tamo sam se spremao snimiti ovaj video u kojem sam vam htio nešto više reći o tome kako je Xiaomi zaista odlično počeo ovu godinu i nastavio tijekom ljeta tako da su postali vodeći isporučitelji pametnih telefona. U međuvremenu se pojavila još jedna informacija koja je možda još zanimljivija, a vezana je uz nove ove 5G tehnologije. No, idemo redom. Analitička kuća Counterpoint sa sjedištem dakle u Hong Kongu objavila je podatak za lipanj, dakle 6. mjesec 2021. godine, kako je Xiaomi prešao u vodstvo, dakle u utrci kod prodaje pametnih telefona. Xiaomi je prešao u vodstvo, prestigao je Samsung i navodno sada drži prvo mjesto na ljestvici najvećeg isporučitelja, prodavatelja, kako god hoćete, pametnih telefona. Na drugom mjestu je Samsung, no nemojte to miješati sa kvartalnim podacima. Dakle, analitičke kuće se obično vode kvartalnim podacima, dakle tromjesečjem, a u drugom tromjesečju 2021. godine vodeći i dalje Samsung, no očito da Xiaomi grabi velikim koracima prema naprijed. Ovaj podatak se, rekao sam, već odnosi na 6. mjesec. Vidjet ćemo što će biti za 7., 8., 9. mjesec i kako će tu situacija stajati. Mislim da će biti jako zanimljivo. Na trećem mjestu nalazi se svima vam dragi Apple. No, tu se pojavio dakle još jedan podatak koji me naveo da izbrišem ovaj stari video i ponovo snimim novi, a to je podatak o koji govori o prodaji pametnih telefona koji podržavaju 5G mreže. E pa, i na toj ljestvici od nedavno prema Strategy Analyticsu na prvom mjestu je Xiaomi. Dakle, ovi najnoviji podaci govore kako Xiaomi očito prodaje najviše pametnih telefona koji podržavaju 5G mrežu. Zanimljivo, na drugom mjestu nije Samsung, kako bi mnogi pomislili, nego se na drugom mjestu nalazi kompanija Vivo. Dakle, to je iz grupacije BBK Electronics, a iz iste grupacije dolazi i onaj proizvođač koji je na trećem mjestu, dakle opet nije Samsung, nego je kompanija Oppo, dakle to su dvije sestrinske ili bratske kompanije, kako god hoćete ih nazvati. Tek na četvrtom mjestu sa prodajom 5G pametnih telefona nalazi se Samsung. Dosta zanimljiva ljestvica, na njoj nisam vidio Apple-a, no kasnije sam saznao kako se radi samo o tabeli koja govori o prodaji pametnih telefona koji podržavaju 5G mreže, dakle samo za Androide, no po nekakvoj logici vrlo vjerojatno bi trebali Apple smjestiti negdje oko Samsunga ili možda malo ispod Samsunga, dakle tu bi bili negdje otprilike. No, u svakom slučaju, ono što sam htio reći ovim video, a to je da živimo u vrlo zanimljivim vremenima u kojima se smo izašli iz jedne krize, iz jedne čudne godine koja je bila vrlo neobična i sada dolazi taj nekakav novi period u kojem će se poslovni subjekti, dakle tvrtke, razno razne na raznim područjima morati snalaziti u nekom novom vremenu. Čini mi se da se u tom novom vremenu, dakle u 2021. godini, najbolje trenutno snalazi Xiaomi, iako su mnogi mislili da će se ta priča oko prodaje pametnih telefona i nakon ovih, naravno, raznih zabrana i blokada prema Huawei od strane američke vlade, da će se to preliti sve prema Apple-u i Samsungu, dakle američkoj i južnokorejskoj kompaniji, no čini se da Kinezi pronalaze načina kako doći do srca i novčanika svojih korisnika, tako da je trenutno su svi u nekakvoj uzlaznoj putanji, galopirajući. Vidit ćemo kud će to sve ići. Evo, to je bila vaša dnevna doza tehnologije. Ponovo smo zajedno u novom videu uskoro. Lajkajte ovaj video, komentirajte, pitajte sve što vas zanima i pretplatite se na naš YouTube kanal. Do sljedeće prilike, pratite i naš portal www.racionalog.com.